gospodin Hido Bešević već reagirao, a reagirao iz Ministarstva vanjskih poslova Srbije, koji su osudili takav incident koji se dogodio. Mi smatramo da on nije slučajan. S druge strane, srbijansko ministarstvo smatra da bi on trebao biti izoliran slučaj. Naravno, postojanjem takvih incidenata ne možemo govoriti o dobroj perspektivi odnosa, ne možemo govoriti o dobroj budućnosti, ali moramo vjerovati u dobru budućnost, tako da se nadam da će ovo pitanje biti pregledano. Ja uskoro idem u Vojvodinu, 28. travnja bit ću u Subotici na polaganju kamena temeljca za novu hrvatsku kuću, tako da ću imati isto prigode razgovarati sa predstavnicima pokrajinskih vlasti. Inače, gospodin Igor Mirović, šef pokrajinske vlade Vojvodine, dolazi ovdje 27. u Petrinju sa određenom donacijom, a i 28. sam, kažem, ja zajedno sa svojim izaslanstvom u Vojvodini. Sigurno da takvi incidenti ne pridonose razumijevanju odnosa, podgrijavaju atmosferu mržnje, neprijateljstva, netolerancije, ali nadamo se i želimo da odnosi između Hrvatske i Srbije budu dobri.